Upoznajte Bena. Ben već nekoliko godina proizvodi pekmez i prodaje ga na lokalnoj tržnici. Nedavno je poznao jednog gospodina iz lokalne maloprodajne trgovine koji želi početi prodavati njegov pekmez. To su odlične vijesti za Bena. No, trgovina ga je zatražila da na svoj proizvod stavi barkod sa jedinstvenim identifikacijskim brojem kako bi ga mogli ulistati u svoju ponudu. Ali Ben ne može samo izmisliti broj ili koristiti bilo koji barkod, već on mora biti jedinstven samo za njegov pekmez i različit od barkoda na bilo kojem proizvodu koji se prodaje bilo gdje u svijetu. Stoga, Ben prvo treba jedinstven broj za svoj pekmez, a taj broj se naziva globalni broj trgovačke jedinice, to jest GTIN. Ben može kreirati GTIN pomoću prefiksa tvrtke, jedinstvenog broja kojeg dodjeljuje nacionalna GS1 organizacija. Pomoću GTIN-a Ben može kreirati barkod za svoj pekmez. Jednako jednostavno može napraviti GTIN i barkod i za transportna pakiranja svoga proizvoda. Također, kako se Benov posao razvija, može kreirati različite GTIN-ove i barkodove za različite okuse svoga pekmeza, kako bi svaki bio jedinstveno identificiran. Može kreirati stotine, pa i tisuće GTIN-ova za sve svoje proizvode, sada i u budućnosti. Također, ako Ben počne prodavati svoj pekmez online, može koristiti iste GTIN-ove i za web trgovine. No, GTIN-ovi se ne koriste samo za prehrambene proizvode poput Benovog pekmeza. Koriste se i za odjeću, hranu koja se prodaje u restoranima, pa čak i za farmaceutske proizvode i medicinsku opremu. GTIN se može koristiti za identifikaciju skoro svakog proizvoda koji se prodaje bilo gdje u svijetu, a sve to omogućuju GS1 standardi, pomažući tvrtkama poput Benove da posluju efikasnije. Kako biste saznali kako GS1 standardi mogu pomoći i vama, kontaktirajte nas već danas.